Prehrambena trgovina našla se u zanimljivoj situaciji za vrijeme ove borbe protiv koronavirusa. Njima je dozvoljeno da rade, imali su čak i onaj veliki plus koji je došao nakon takozvanog korona shoppinga. Međutim, ovaj dio neprehrambene trgovine nalazi se, možemo možda reći, na koljenima. Nije im lako, nije im jednostavno. A o tome razgovaram sa svojim idućim gostom. Sa mnom je Hrvoje Šimić, koji je član koordinacije neprehrambene trgovine i trgovačkih centara, ali također i direktor tekstil prometa. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Za sam početak, ako nam možete nekako ilustrirati tu razliku između prehrambene trgovine i ove neprehrambene, zbog čega je vama toliko gore? Da, svakako. Kad kaže se trgovina, najčešće ljudi pomisle na prehrambenu trgovinu, a neprehrambena trgovina isto tako značajan faktor u trgovini. Zašto je nama gore? Konkretno, mi vrlo često, a pogotovo evo, i moja kompanija i slične kompanije imaju sezonski karakter roba. Te robe su ušle u dućane u drugom, trećem mjesecu, prvi, drugi, treći mjesec, znači proljeće sezona, sezona proljeće, ljeto. I sada ti računi iz dobavljača dospijevaju na naplatu u četvrtom, petom i šestom. A mi smo u situaciji da niti smo mogli prodavati značajno, obzirom da je fokus javnosti uslijed ove korona krize bio na prehrani. Isto tako smo došli u situaciju da smo potpuno zatvoreni i trenutno imamo 0 kuna prihoda. Pa se postavlja pitanje u biti kako nama ove odgode, pa čak i otpisi nekih troškova mogu pomoći. Ono što nama može pomoći najviše i ono što je nužno i nadam se da će biti u ovim mjerama vlade koje će se upravo predstaviti, je kako doći do likvidnosti za podmirenje obveza prema dobavljačima za robe koje su već isporučene. Isto tako neke robe još uvijek stižu. Tu se radi i o carinama, recimo, koje ne možemo, koje su prihod Europske unije i moramo ih također u potpunosti platiti. Znači, tu čak nam ni Republika Hrvatska ne može pomoći. Radi se o tome da moramo platiti PDV za koji nemamo novaca, jer je opcija između PDV-a i plaća. Ova mjera države od 3.250 kuna je u principu najbolja mjera od svih onih mjera predstavljenih u ovom prvom paketu, ali to je sve nedovoljno. Ono što nama nužno za preživljavanje, znači većini gospodarskih subjekata, je likvidnost, likvidnost i likvidnost. Ali koliko vama država uopće može pomoći sa likvidnošću? Jer sve ove mjere su na neki način usmjerene prema malima, mikro, srednjima. Gdje vi spadate? Jer ako se ne varam, evo konkretno vaša kompanija, ispravite me ako griješim, ali vaši prihodi su se broje u stotinama milijuna kuna, dobit u nekoliko milijuna kuna. Može li država, odnosno koliko bi novca trebalo kada bi se takve tvrtke spašavale, recimo ubrizgavanjem gotovog novca? Može. Postoje nekoliko modaliteta. Ja sad, znači, gospodarstvo su i mali, i srednji, i veliki. Trgovina je i ona gdje je zaposleno 2 čovjeka i ona kao što je slučaj kod nas oko 1000 ljudi. Recimo, trgovina je trenutno drugi najveći poslodavac, znači nakon javnog sektora oko 220 tisuća ljudi radi u toj trgovini. Govorimo i dalje, cijelo vrijeme govorimo o neprehrambenoj ili sada ste... Sad govorimo o ukupnoj trgovini, a neprehrambena oko 90 tisuća ljudi. Nama nije recimo omogućeno aplicirati za sredstva i dobiti likvidnost putem Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Što se postavlja pitanje, znači u ovoj situaciji kada se radi doslovno o spašavanju gospodarstva, o spašavanju radnih mjesta, zašto je tome tako? Ako smo mi kao trgovina 19% bruto domaće vrijednosti, ako isto tako i uplaćujemo PDV-a koji je 40% ukupnih proračunskih prihoda, ako zapošljavamo oko 16-17% ukupno zaposlenih, zašto u ovoj situaciji mi ne možemo isto tako aplicirati i na HAMAG Bicro mali i recimo veliki direktno na HABOR, a kako se to može riješiti? Može se garantnim šemama kod poslovnih banaka, recimo koje daju razvojne banke ili država, znači za ovakvu situaciju, ajmo ih nazvati COVID-19, likvidosni krediti, ili neki drugi. U svakom slučaju može se i mora se pomoći, inače će biti vrlo, vrlo loše. Dakle, samo da pojednostavimo, kada slušamo jedan dio poduzetnika, oni uopće kredite ne žele čuti koliko god oni bili s niskim kamatama i
u svakom slučaju vama krediti dolaze u obzir. Samo tražite više platformi na kojima biste ih mogli ostvariti, ako sam dobro shvatio. Da, ali neki poduzetnici ne rade sa gotovom robom. Možda rade u IT industriji, pa onda mogu smanjiti plaće i na taj način održati svoje poslovanje. Mi radimo sa robama, sa milionima eura roba, tako da... Priča je donekle drugačija. U ovoj koordinaciji nije samo neprehrambena trgovina, tu su i trgovački centri. Zanimljivo je, trgovački centri najčešće imaju ogroman broj, velik broj zakupaca. Kako se sada ova kompleksna situacija rješava? To je jako dobro pitanje. Mi smo naime zajedno u toj koordinaciji unutar Hrvatske udruge poslodavaca. Imamo tako, zašto? Zato što imamo zajedničke interese, a to je da se ova situacija riješi. Jer jedni ovisimo o drugima. S druge strane imamo i određene suprotne interese, naravno, jer smo jedni zakupci, a drugi su zakupodavci. Ja općenito zagovaram jedinstvena rješenja na razini sustava, znači gdje država nema, gdje ima što manje iznimaka i što manje pojedinačnih pregovaranja i dogovaranja, obzirom da to oduzima vrijeme koje je nužno, apsolutna nužnost u ovom trenutku. Zanimljiv je recimo primjer Poljske, koja je u shopping centrima, znači gdje je komercijalni prostor veći od 2000 kvadrata, zakonom odredila da se zakupnine smanjuju na 10%, znači za 90% se smanjuju od onih ugovorenih za vrijeme trajanja krize. To je jedno sistemsko rješenje koje može vrlo brzo dati povoljne rješenja za cijeli sustav. A naravno onda to je u sklopu sa moratorijima za kredite koje isto tako moraju dobiti ti trgovački centri. Ja isto tako i mi zakupci razumijemo i trgovačke centre i oni imaju troškove koje država može otpisati i na taj način relaksirati naše međusobne odnose. Da dam primjer, ako se tu nekakav komunalni doprinos otpiše, ako se otpiše vodna naknada, mrežarina i tako dalje, onda trgovački centar može i mora prenijeti to dalje u kanalu. Radi se znači o nama zakupcima i na taj način pomoći održanju cijelog sustava. U ovoj situaciji nema ni pobjednika ni gubitnika, bit ćemo svi ili gubitnici ili ćemo svi biti pobjednici. Vi ste veliki igrač u privatnom sektoru, sasvim sigurno pratite ovo što se događa, ova polemika između javnog i privatnog sektora. To pitam gotovo svakog svog gosta koji dolazi iz svijeta biznisa ili s njime ima veze. Smatrate li da javni sektor ne podnosi dovoljno tereta u odnosu na privatni? Smatram, kao što su i svi do sada spomenuli, da je solidarnost ključna. Znači, gospodarstvo je to koje puni proračun. Bez gospodarstva nema ni proračuna, nema ni plaća, ni za vojsku, ni za policiju, ni za medicinare, ni za profesore. Tako da svi moramo sada naći načina i kroz cijeli jednostavno kanal, apsolutno svi subjekti u ovom trenutku će morati podnijeti određeni gubitak, kako bi ovo društvo bilo na dobitku u budućnosti. Imamo dva jednostavna izbora. Ili će nam sada svima biti gore, ali moramo preživjeti pa da možemo onda popravljati i obnavljati, ili ćemo sada biti tvrdoglavi, a onda ćemo opet nekoliko godina imati onog kaskanja za svima recesije i odlazaka iz zemlje i tako dalje. Koliko vi još imate vremena ukoliko se zapravo ništa konkretno ne predloži, odnosno ako mjere ne pogode vas konkretno da vam pomognu, koliko dugo možete izdržati u ovakvom stanju? Naša vrsta trgovine, to vam ovisi od kompanije do kompanije, ali radi se o danima. Koliko ste rekli? Danima, radi se o danima. Dakle, ne govorimo o tjednima, mjesecima, i vi još imate dakle neko... Dani, tjedni. Dani, da. Tjedni. U svakom slučaju, vidjet ćemo što će biti konkretno u 17 sati. Biće prilike da još razgovaramo. Hvala vam na ovom gostovanju danas.